Dobar večer. Od današnjih sadržaja za najavu izdvajamo. Bosna i Hercegovina otvara pregovore o sporazumu o suradnji s Frontexom. U službenom posjetu BiH borave stručnjaci za procjenu mjera protiv pranja novca i financiranja terorizma. Čović i Grlić Radman na proslavi Dana grada Ljubuškog i o europskom putu Bosne i Hercegovine. Osnovnoškolci iz Mostara u posjetu radiju Herceg Bosne. Bosna i Hercegovina otvorila je pregovore o sporazumu o suradnji s Agencijom za europsku graničnu i obalnu stražu Frontexom. Jedna je to od obveza na europskom putu za početak pregovora. Često volim da kažem da je Ministarstvo bezbjednosti lokomotiva europskog puta BiH, ali potvrda da Srbi, Bošnjaci i Hrvati mogu zajedno postići krupne i velike stvari u BiH. Mogu se dogovarati, poštovati, raditi zajedno kao uspješan tim. Danas je veliki dan za Ministarstvo bezbjednosti. Ispunjavamo jednu od obaveza na europskom putu i počinjemo pregovore sa Frontexom. Ovo ne znači da BiH započinje saradnju sa jednom europskom institucijom, nego da smo deo zajedničke i kolektivne europske bezbjednosti. U službenom posjetu Bosni i Hercegovini borave i stručnjaci za procjenu mjera protiv pranja novca i financiranja terorizma. U idućim danima održat će se više sastanaka s predstavnicima domaćih vlasti, a već danas su se sastali s ministrom sigurnosti Nenadom Nešićem. Nužno je da domaće vlasti u oba doma državnog parlamenta usvoje zakon o sprječavanju pranja novca i financiranja terorističkih aktivnosti i to do kraja veljače, kako ne bismo u skorije vrijeme završili na sivoj listi Manivala. Bosna i Hercegovina je još 2014. godine imala prvu verziju zakonskog okvira o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma, koji je dopunjen dvije godine kasnije. Ipak bilo je potrebno uskladiti ga u određenim segmentima s međunarodnim standardima, sukladno preporukama Međunarodne grupe za financijsku akciju protiv pranja novca, FATF, i direktivama Europske unije. Ti segmenti se odnose prvenstveno na izradu procjene rizika od strane obveznika provođenja zakona, odnose se i na koordinaciju i saradnju u ispunjavanju međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine i oni predviđaju novi zakonski okvir, predviđa i neke nove institute, uvođenje novih instituta u zakonski okvir Bosne i Hercegovine, kao što je virtualni novac, elektronski novac, kako sam rekao, i procjena rizika od pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti u Bosni i Hercegovini. Ovaj zakon jedan je od ključnih kako bi BiH dobila zeleno svjetlo za otvaranje pregovora s Europskom unijom. Za sada je usvojen u zastupničkom domu, a očekuje se i njegovo usvajanje u Državnom domu naroda u ovom ili najkasnije u idućem tjednu. Nema razloga da se taj zakon ne usvoji i da je dobro da je Europska komisija izvršila pritisak. A taj pritisak postoji, kažem, već neko vrijeme, zato što je Manivol, dakle institucija koja vodi računa o tom, da kažem, pretvaranju gotovog nečistog novca u financijske tokove, procijenila da smo mi kao Bosna i Hercegovina zbog svoje historije i geografije u situaciji da se takva financijska operacija može jasno lako sprovesti u Bosni i Hercegovini. Eventualno neusvajanje zakona moglo bi imati vrlo štetne posljedice po našu zemlju. Ona bi završila na takozvanoj sivoj listi Manivola, a to bi negativno utjecalo na kredibilnost u međunarodnim odnosima, smanjenje investicija i otežan tijek međunarodne trgovine, kao i naslanje novca ljudi iz dijaspore. Na kraju bi najviše ispaštalo domaće gospodarstvo, ali i krajnji platni korisnici i građani. To bi otežalo poslovanje privrednih subjekata, to bi usporilo kretanje novca, to bi moglo da napravi probleme za one ljude koji sasvim pošteno i normalno rade.
Tako da je zadatak vlasti u Bosni i Hercegovini da u najkraćem roku ispune uslove koje je postavio Manivol i koji su praktično na neki način nešto što sasvim treba uraditi u saglasnosti sa međunarodnom zajednicom. Također u slučaju stavljanja na neku od listi Bosne i Hercegovine, to bi moglo, postoji prijetnja da bi druge države u okviru svojih mjera zaštite od transakcija koje su povezane sa Bosnom i Hercegovinom mogle donositi određene odluke o obustavi izvršenja platnih transakcija sa bankama u zemlji. Sigurno je kako većina ljudi vrlo ozbiljno kontrolira svoje novčane transakcije. Međutim, s obzirom na našu povijest i trenutno uređenje, postoji opravdana sumnja kako postoji manji krug ljudi koji na ilegalan način ubacuju sustav veće količine novca ili s druge strane potiču i financiraju terorističke aktivnosti. Zbog toga postoji opravdano očekivanje da se ovaj zakon što prije i usvoji. Ako ne ispunimo obećanje koje smo dali predstavnicima Europske unije, odnosno ako ne usvojimo ključne reformske zakone, Bosna i Hercegovina bi mogla upasti u probleme oko funkcioniranja vlasti, poručio je predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović. Ipak ističe kako je i dalje optimist kada je riječ o europskom putu naše zemlje. Toliko malo treba uraditi oko izbornog zakona bez nadmudrivanja što neko želi da mi zašutimo oko neke stavke predsjedništva, pa to zove političkim izmjenama ili nečeg drugo. Ista je stvar oko sukoba interesa, slična je stvar oko sjedišta apelacijskog vijeća kad je u pitanju zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Znači, nijam se svoj, mi moramo imati jednostavno jednu snagu, donijeti odluku, dovoljno većine imamo u dva doma u parlamentu da to završimo. Ako ne krajem ovog, onda svakako krajem idućeg tjedna u parlamentarnoj proceduri. Evo, ne znam što bi vam drugo rekao do toga da dinamično radimo i mislim da ćemo ova 3-4 dana potpuno iskoristiti. Vidjet ćete vi već kako budu završavali ti sastanci naših predstavnika oko ova tri zakona. Jedini koji iskreno predvode sve evropske procese su predstavnici hrvatskog naroda. Jedini, apsolutno jedini, bez imalo uvijanja. I da nema danas predstavnika Hrvata u izvršnoj zakonodavnoj vlasti na razinama i entiteta i Bosne i Hercegovine, to ništa ne funkcionira. Vrlo otvoreno, vrlo odgovorno. Jedina poveznica u biti koja čuva danas Bosnu i Hercegovinu različitih nasrtaja, zato ja kažem da je naša domovina iskreno. Međutim, u toj našoj domovini moramo graditi one elemente koje dugoročno mogu čuvati. Jedan mali kamenčić u toj slagalici i ovaj izborni zakon, pa vidjeli ste kakve su reakcije. Svi vam izravno kažu, nema smisla da se Hrvatima biraju predstavnici u predsjedništvu domovima naroda i to bez izuzetka, svi kažu. A kad kažemo, ajmo napisati jedan djelić, evo ja sam to nazvao odvraćanjem, znači nećemo ništa, ne menjamo u izbornom zakonu, do toga da naglašavamo u jednom konceptu da malo stavimo nazor na ono, ako bi neko drugi opet požurio da Hrvatima izabere, da to ne radi, to je taj element odvraćanja, pa pogledajte reakcija. Kao da radimo nešto veliko, kao to je simbolična izmjena u jednom članku. Čak neki odmah to zovu trećim entitetom, to je ona stara slagalica, što god pokušaš, treći entitet. O europskom putu naše zemlje govorio je i hrvatski ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman, koji je nazočio svečanoj sjednici u povodu Dana grada Ljubuškoga. Hrvatska se snažno zauzela za otvaranje pristupnih pregovora između Bosne i Hercegovine i Europske unije. Mi smo to snažno i podržali nedavno kad je bio i premijer Andrej Plenković u Sarajevu. On je upravo tada u društvu sa predsjednicom Europske komisije von der Leyen i premijerom Nizozemske Ruteom, zemlja koja je nekako najskeptičnija. Upravo su oni tu demonstrirali, dali su podršku Bosni i Hercegovini, političkim liderima, prije svega vijeću ministara na čelu s Borjanom Krišto, da je Europska unija će biti naravno uz Bosnu i Hercegovinu, ali da sada ovisi o vijeću ministara, o političkim liderima, da donesu zapravo i neke zakone koji su bitan uvjet, kriteriji za otvaranje pristupnih pregovora. A ministar Grlić Radman prokomentirao je i različita stajališta oko južne plinske interkonekcije. Ističe kako to ne može biti samo unilateralno pitanje, jer je krajnji cilj postići energetsku neovisnost o ruskom plinu. U razgovoru sa veleposlanicom novom, dakle, mi smo se složili oko toga,
da se tu sažemo, da je to cilj energetska neovisnost. Ali on se može doći, dakle, različiti su putovi do ostvarivanja tog znači, načina kako će se time upravljati. Mislim da tu treba pustiti, dati prostora za razgovor, za pregovor, a nikakvi pritisci i nikakve prijetnje sankcijama. Mislim da to ne vodi u nekom dobrom rješenju. Za nas je Dragan Čović, ima naše povjerenje, jer je on legitimno izabrani predstavnik hrvatskog naroda, on je predstavnik Hrvatskog narodnog sabora, znači to je političko tijelo koje okuplja 15-16 stranaka, hrvatskih stranaka u Bosni i Hercegovini. On je supredsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Prema tome, mi isto tako slušamo i njegove argumente, i naravno i američke argumente, ali u svakom slučaju vidjeli smo i po izjavama i gospodin Dragan Čović je pokazao spremnost na suradnju. Niti jedna loša ili krivo izgovorena riječ nije bila upućena. Prema tome, mislim da tu treba naći prostora za daljnji razgovor. Iz Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine priopćeno je kako se ovih dana intenziviraju aktivnosti oko usvajanja izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, gdje bi trebalo, pored dopuna koje se odnose na takozvani integritet izbornog procesa i način izbora članova Središnjeg izbornog povjerenstva, korigirati i dosadašnji način izbora hrvatskog člana predsjedništva. Predsjednik HNS-a Dragan Čović dostavio je političkim predstavnicima trojke prijedlog izmjena u načinu izbora članova predsjedništva BiH s teritorija federacije. Predložen je dodatni kriterij za hrvatskog člana i to da je uz najveći broj glasova potrebna i minimalno jedna pobjeda u nekoj od županija s hrvatskom većinom. Izbor bošnjačkog i srpskog člana bi ostao isti kao i do sada. U pojedinim medijima se moglo vidjeti kako bošnjački politički predstavnici, dominantno oporbeni, ali i iz redova trojke, potaknuti mišljenjem i nekih predstavnika međunarodne zajednice, nastoje korekciju u izboru hrvatskog člana predsjedništva uvjetovati izmjenama Ustava Bosne i Hercegovine. Međutim, i jednim i drugima izgleda promaknulo to što je ovaj prijedlog izmjena u izboru članova predsjedništva BiH već bio na ocjeni pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Kazali su iz HNS-a. Podsjetili su kako je u travnju 2022. godine Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona na koji je klub Bošnjaka uložio zahtjev za zaštitu vitalnog interesa bošnjačkog naroda. Dakle, dodaju iz HNS-a dio teksta izmjena izbornog zakona o izboru članova predsjedništva koji će se naći u proceduri pred državnim parlamentom, već ima zeleno svjetlo Ustavnog suda Bosne i Hercegovine s jasnim stavom da ne postoji ugrožavanje vitalnog interesa Bošnjaka. Izraelska vojska oslobodila je dva taoca tijekom noćne racije specijalnih snaga u gradu Rafahu u pojasu Gaze. Oteti su 7. listopada i u dobrom su zdravstvenom stanju. Operacija spašavanja počela je teškim zračnim udarima na Rafah, kamo se sklonilo oko 1.300.000 raseljenih Palestinaca sa sjevera enklave. Glasnogovornik izraelske vlade rekao je da je ratom u Gazi borbena snaga Hamasa prepolovljena, više od 12.000 naoružanih pripadnika je ubijeno, a veliki je broj ranjen ili zarobljen. Visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku Josep Borrell uputio je slabo prikriveni poziv SAD-u da preispita svoju vojnu pomoć Izraelu zbog velikog broja civilnih žrtava u ratu u Gazi. Borrell je podsjetio da je američki predsjednik Joe Biden rekao prošli tjedan da je odgovor Izraela na Hamasov napad od 7. listopada pretjeran i da su američki dužnosnici više puta rekli da je u Gazi ubijeno previše civila. Pa ako vjerujete da se previše ljudi ubija, možda biste trebali slati manje oružja kako biste spriječili da toliko ljudi bude ubijeno, rekao je Borrell u izjavi novinarima nakon sastanka ministara Europske unije za razvojnu pomoć u Briselu. Ako međunarodna zajednica vjeruje da je ovo pokolj, da se previše ljudi ubija, možda moramo razmisliti o opskrbi oružjem, dodao je Borrell. Izrael je pozvao humanitarne agencije UN-a da pomognu u evakuaciji civila iz ratnih zona Gaze uoči planiranog napada na grad Rafah na granici s Egiptom, koji je prepun raseljenih Palestinaca i koji jača mjere sigurnosti. Ponovno o domaćim aktualnostima, svečanom sjednicom gradskog vijeća obilježen je dan grada Ljubuškog.
Prigoda je to da se javnosti predstavi sve što je urađeno u protekloj godini, kao i planovi za razvoj i napredak grada. Bogat program obilježavanja Dana grada Ljubuškog započeo je još 30. siječnja, a završio je danas svečanom sjednicom gradskog vijeća. Prvi čovjek grada posebno je ponosan na demografske mjere kojima se mlade obitelji zadržavaju na ovim prostorima. Prva mjera je bila uvođenje besplatnog prijevoza za sve učenike osnovnih i srednjih škola. Smanjili smo cijenu gradskog vrtića, ponosni smo na to da danas imamo cijenu gradskog vrtića od 90 maraka koji je najjeftiniji u Bosni i Hercegovini. Sufinanciramo privatne vrtiće, svi naši studenti imaju stipendije, dajemo poticaje mladim obiteljima za kupnju prve nekretnine, tako da dosta je tih mjera, pomažemo naše umirovljenike. Znači, Ljubuška je jedna od rijetkih sredina gdje umirovljenici imaju božićnicu, preko 10.000 maraka izdvajamo za tu namjenu. Imamo besplatan prijevoz, naša županija osigurava besplatne udžbenike za sve učenike osnovnih škola. Mi kao grad kupujemo pribor, bilježnice, sve ono ostalo, tako da donijeli smo neki set mjera da pomognemo našim sugrađanima. Dan grada Ljubuškog uveličali su brojni visoki uzvanici sa svih razina vlasti. Među 400 gostiju bio je i prvi čovjek Hrvatskog narodnog sabora BiH Dragan Čović, dok je izaslanstvo Republike Hrvatske predvodio ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Ja svim žiteljima Ljubuškog želim ostati čestitati današnji dan. Možemo biti ponosni na ono što danas jest naš grad Ljubuški u svim sadržajima. Kad gledamo infrastrukturno, sve ono što se gradi u smislu turizma, investiranja u gospodarstvo, kvalitet života ovdje, uz ovu čestitku samo nastaviti dalje ovako. Gradonačelnik Markotić naglasio je važnost žrtve hrvatskih branitelja koji su dali svoje živote za slobodu ovoga kraja. Bez žrtve 105 branitelja koji su dali svoje živote, ono najvrednije što su imali, danas mi ne bi imali našu slobodu, ne bi bilo uopće mogućnosti, danas možemo ovdje se okupiti. Mi smo njima vječno beskrajno zahvalni, 8105 branitelja, mi imamo i 3 civilne žrtve od kojih nažalost dvoje djece koji su poginuli u granatiranju grada Ljubuškog. Jučer smo im odali dostojnu počast, znači imali smo svetu misu, polaganje vijenaca, također i promociju filma Zidine koji govori o stradanjima Hrvata u preko 400 logora u kojima su Hrvati bili smješteni u proteklom ratu. Svečana sjednica okončana je dodjelom javnih priznanja svim zaslužnim kolektivima i pojedincima koji su u protekloj godini doprinijeli razvoju i promociji grada. Udruga Klišansko-Konjičkih Hrvata u Beču u suradnji s katoličkim župama grada Konjica, Obri, Solakova Kula i Podhum Žitače 12. put zaredom u glavnom gradu Austrije organizirala je dane Klišansko-Konjičkih Hrvata. Manifestacija s tradicijom dugom više od jednog desetljeća održava se svake godine drugog vikenda u veljači. Cilj je ojačati zajedništvo iseljenika s njihovom domovinom Bosnom i Hercegovinom uz konkretnu pomoć hrvatskim povratnicima u Klišansko-Konjički kraj. Vjerujem i meni je jako drago što su oni ovdje večeras sa nama. Meni je drago da su oni sa nama i da vjerujem da možemo zajedno puno toga napraviti. Žive u Beču, a srcem su svi dole, svi smo mi dole srcem. Mi idemo maksimalno dole, ali svi volimo dole biti, naravno. Sa rodnim krajem imam dobru vezu. I što je dobra veza, još je viša želja za vezom, za krajem. Ali takva je situacija da sam tu i tako ostajem tu, ali želja je uvijek dole. Srce je dole, živim tu. Ali sam morao otići tih godina jer komunizam me protjerao i tako te stvari, morao sam bježati. Najbolja spona s rodnom grudom opustjelom nakon progona Hrvata u proteklom ratu su im svećenici koji također dolaze na ovu manifestaciju. Najvažnija poruka ove večeri je da mi jedni bez drugih ne možemo, niti dijaspora može bez nas, niti mi možemo bez dijaspore. U zajedništvu možemo puno više. Poruka večerašnje večeri događaje da se zajedništvom i suradnjom može učiniti čudo. Jedino skupa možemo i ovaj svijet i našu domovinu, a i našu županiju Hercegovačko-neretvansku, pa i cijelu Bosnu i Hercegovinu učiniti boljom i ugodnijom ako svak bude radio svoj posao. Ovaj kraj veliku štetu pretrpio je u domovinskom ratu, a ubojstvo povratničke obitelji Anđelić izazvalo je strah i nepovjerenje, navodi predsjedatelj Federalnog doma naroda Tomislav Martinović. Znači, dugo godina se u Kliškom kraju nije ništa događalo. Taj kraj doslovce ostao pust, posebice
posle onog nedjela koje je bilo, a vezano za ubojstvo obitelji Anđelić na Badnjak, taj događaj je sam po sebi ostavio vrlo vidljive tragove na povratničku populaciju. Mi mislimo da se to mora iz temelja promijeniti. Želimo i ove Hrvate koji žive trenutno ovdje u Austriji potaknuti da puno više razmišljaju o svojoj domovini, o svom kraju. Potpora stiže od predsjednice vlade Hercegovačko-neretvanske županije Marije Buhač. Poruka potpore kako njima, tako i Hrvatima u Konjicu koji tamo žive i rade. Ova vlada pruža punu potporu i to je već do sada pokazala njihovom opstanku na tim prostorima, a što je zapravo i cilj ove humanitarne večeri večeras ovdje u Beču. Uz jačanje zajedništva i učvršćivanje korijena Dani Klišansko-Konjičkih Hrvata, prilika su i za razgovor o mogućnostima i perspektivama razvoja ovog po prirodnim ljepotama bogatog kraja. Iskušenja modernoga doba sa sobom donose i brojne izazove s kojima se nije lako svakodnevno nositi, no često ne znamo prepoznati signale koji nas neminovno dovedu do stanja anksioznosti, o čemu je riječ konkretnije Anđela Barbarić. Veliki broj mješovitih dobnih skupina susreće se sa stanjem koje ometa normalno funkcioniranje osobe, a riječ je o anksioznosti. Često se naziva i bolešću modernog doba. No tema je to koja više nije tabu. Postojala je i ranije, samo nije bila imenovana. Danas, kada se mnoge osobe, osobito one poznatije javnosti, progovorile o svom suočavanju s ovim problemom, ljudi shvaćaju kako nisu sami i traže stručnu pomoć. Stvar koja najviše zapravo iscjeljuje i širi spoznaju o tim problemima je međusobni razgovor. Ja sam sve vremeno kada sam imao jake napade, panike i anksioznost, što valjda svi novinari nekada moraju imati u životu, najviše mi je pomagalo to što sam počeo to dijeliti sa ljudima oko sebe, pa kad sam shvatio da to imaju ne samo profesori, glazbenici, nekakvi intelektualci, nego i takozvani obični građani, shvatio sam zapravo da to nije nekakav ekskluzivni klub u koji upadaš, nego je to svakodnevna pojava koju nekako moramo uhvatiti za red. Svi mi smo nekada u fazi u kojoj smo nesretni, a da možda i ne znamo. E to je ukratko ovo o čemu pričamo danas, ali to ne znači da sutra ne možemo opet biti okej. O ovoj temi svakodnevno progovara i influencerica iz Crne Gore, Nataša Kovačević, koja kroz društvene mreže upućuje poruke i savjete o mentalnom zdravlju. Meni se čini da bi te društvene mreže bile mnogo od značaja kad bismo ih svi koristili ispravno i odgovorno i kad bi svaki kreator koji ima veliki broj pratilaca i pregleda bio svjestan odgovornosti koju nosi ta vrsta posle, kad bismo se latili malo bespredmetne zabave, pozabavili s onim što je stvarno suštinski važno za sve nas jednako. Tako da mislim da mogu biti od koristi ukoliko mi to želimo. Ali treba se uhvatiti u koštac. To ne bude uvijek prijatno, ali uvijek bude korist. Tim ja imam oko sebe tim psihologa koji sarađuju sa mojom NVO i psihoterapeuta, tako da otprilike ja se ponašam kao jedan mentalni saobraćajac koji one koji imaju potrebu usmjerava kao onima koji im mogu pomoći da zadovolje tu svoju potrebu. Struka ističe kako se sve veći broj mladih bori s anksioznošću, ali i depresijom. Imamo jako veliki broj djece i mladih koji se bore sa i anksioznošću i depresivnošću. A po mojoj procjeni možda i do četvrtina ukupnoj populacije. Ali kad govorimo o anksioznosti i depresivnosti kod mladih, ja bih naglasak stavio na unutarobiteljske odnose i situaciju koja vlada unutar svake obitelji. Ona je najvažnija. Iza toga naravno preškolske i školske ustanove, odnosno utjecaj okoline, prije svega vršnjaka i drugih mladih. To mi se čini najvažnijim. Anksioznost je jedna od tema u projektu Dijete u fokusu u organizaciji humanitarne udruge Zvončica iz Mostara. Cilj nam je da skupimo što više mladi da se progovori o problematici koja je nastala i koja nastaje i ne priča se o njoj dovoljno. Želimo da pružimo mladim i da pokažemo da nisu sami u tome, da svi imamo problem s tim. U planu imaju kroz cijelu godinu organizirati tribine o anksioznosti kako bi šira publika otvoreno i bez srama govorila o ovoj bitnoj temi. U povodu Svjetskog dana radija koji se obilježava sutra,
Naše prostorije danas su posjetili učenici iz Mostarske osnovne škole u Ilićima. Sudjelovali su uživo u našem radijskom programu, a neki od njih su se već zaljubili u ovaj medij. Dojmove su podijelili s kolegom Marinom Sutonom. Dobro jutro, slušate vijesti Radija Herceg Bosne. Vice Kožul i njegove kolege iz razreda danas su aktivno sudjelovali u našem radijskom programu, a nakon teorijskog dijela dobro im je došao i ovaj praktični. Djeca su bila oduševljena samim načinom rada i stekli su nova znanja. Iako imaju tek 11 godina, neki od njih se mogu zamisliti kao budući novinari. Zanimljivo mi je kako se sve to tu snima i razne druge stvari i jako mi je drago što smo došli ovdje. Vidiš se možda u novinarstvu? Pa jesam, jako mi je to zanimljiv posao. Pa došli smo malo da naučimo o drugim medijskim kulturama i da više znamo kako se radi na radiju. Što ste to naučili? Pa naučili smo kako to izgleda i sve smo kao praksom. Kako se proizvodi na radiju preko na u automobila u radiju da slušamo. A jesu li vi sudjelovali u programu? Jesmo. I kako se to svidjelo? Dobro, baš je bilo super. I za njihovu učiteljicu Anitu Begić ovo je prvi put da je upoznala rad na radiju. U osnovnoj školi u Ilićima imaju dramsku, recitatorsku, likovnu sekciju, tako da su djeca veoma aktivna. Ona ističe kako se učitelji i nastavnici moraju prilagoditi novim tehnologijama i da idu uz vrijeme u kojem živimo. Prvi put sam se ja našla u ovoj ulozi, što bi rekli, iza stakla. Prvi put sam vidjela što rade točno tonski realizator, kako izgleda kad se neko javlja uživo u program. U principu sve one stvari koje sam znala slušati, ali vidjela nisam, bilo mi jedno jako lijepo iskustvo. Iako je prvo testno radijsko emitiranje obavljeno još 1906. godine, Svjetski dan radija obilježava se od 2011. Djeca koja su danas posjetila radio upoznali su se s praktičnim dijelom u svojoj nastavi, a sljedeći zadatak će im dati njihova učiteljica, a to je da prenesu na papir svoje dojmove s Radija Herceg Bosne. To bi bilo sve za danas. Hvala vam. Ovoga vikenda odigrani su susreti osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine. Nogometaši Širokog Brijega su teže od očekivanog prošli među osam najboljih. Momčad Dine Skendera tek nakon izvođenja 11 teraca prošla je federalnog prvoligaša Stupčanicu. Dan nakon prolaska u četvrtfinale Kupa iza nogometaša Širokog Brijega održan je novi trening i analiza onoga što se uradilo u olovu. Nakon prospavane noći strateg plavih Dino Skender ističe kako iza njegove momčadi teška i zahtjevna utakmica. Znali smo da nas očekuje teška zadaća na onako dosta i teškom gostovanju protiv ekipe u usponu, kao što je Stupčanica na teškom također terenu. Za ovo doba godine svi smo znali da su malo onako ti vanjski faktori teški, ali mogu biti zadovoljan prvenstveno prolaskom. Ono s čim je posebno zadovoljen igra u prvom dijelu. Onako napadački dobro izgledali, imali smo dva gola, imali još neke izgledne situacije. Po teškom terenu, kad uzmemo to u obzir, s tim mogu biti zadovoljan. A naravno da nisam zadovoljan kako smo reagirali po pitanju faze obrane u situacijama kad smo imali 2-0 i onako sigurno nešto u rukama, taj siguran prolaz i na tome ćemo morati poraditi sigurno. Sada ih očekuje gostovanje kod Sarajeva, gdje pobjedu na Koševu čekaju od 2017. godine. Skender vjeruje kako će pobjeda u Olovu pomoći u psihološkoj pripremi. Ja očekujem da ćemo biti pravi i u Sarajevu, a ne zanima nas previše tradicija, moramo gledati prema naprijed, a ne ono što je bilo. Kao i Široki Brijeg, nogometaši Sarajeva su tek nakon 11 teraca pobjedili Slobodu. Ona prva utakmica uvijek nekako stresna, očekivali smo to. Ali sam sigurno očekivao, ću reći, bolje, puno brži pretok lopte i tu se vidi taj stres koji donese neke takmičarske utakmice. Tako da sa sadržajem apsolutno nisam zadovoljan, mislim da ima tu puno prostora, već smo pokazali puno bolje igre. Ali dobro, na kraju bitno da smo prolazili u kupu, vrijedi samo trofej. Osim Širokog Brijega i Sarajeva, plasman u četvrtfinale kupa izborili su Jedinstvo, Posušje, Zrinski, Velež, Borac i Sloga. Ždrijeb četvrtfinala kupa održat će se sutra u prostorijama Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. A nogometni klub Goški i trener Toni Karačić sporazumno su raskinuli suradnju, potvrđeno je iz kluba.
Bilo mi je iznimno zadovoljstvo i čast raditi u nogometnom klubu Gošku. U razgovoru s upravom kluba zaključili smo da je najbolji potez sporazumni raskid ugovora kako bi momčad u budućnosti ostvarila željeni rezultat, izjavio je Karačić. A uprava kluba zahvalila je Karačiću. Ovaj sporazumni raskid ugovora otvara nove mogućnosti za obje strane. Nogometni klub Gošk će sada tražiti novog trenera koji će doprinijeti ostvarenju ciljeva kluba u budućnosti, priopćeno je iz Gabele. Toliko u Dnevniku, hvala za pozornost.